Sigurno ste prošli kroz znak neki sjeban prekid u životu, kogod nije ga je uzrokovao, je bilo onako. Ne, onak, najgore nakon prekida je ono kad te sve, ono, taman nakon prekida ti te sve podsjeća na osobu. Znaš, ono kao ti nemaš mira, ti odeš van, aha, tam si bio s njim. Čuješ pjesmu, a to je bila naša pjesma. Neko neš kaže, a to je on znao govoriti. Znači, nemaš mira. Ti dosta nemaš tići na WC u miru, jer ako stisneš, ono se pun prejako, pa te po... Znaš, sve te podsjeća. I filmovi isto u zadnje vrijeme sve manje i manje gledam. Čisto zbog onih glupih. Znaš ono kad si negdje u klubu i koliko puta ste u filmu vidi neki konflikt koji rješavaju dance-offom. Oni će to riješiti plesom. To nikad nisam vidio. Ej, frende, to je moja cura! Da je to stvarno tak, nasilje u obitelji bi izgledalo skroz drugačije. Znači, tata dođe doma pijan, uleti djecu u sobu, svi u dnevni boravak! Pizda vam materina!